Golgota, mjesto gospodinova raspeća, nalazi se u crkvi svetoga groba u svetom gradu Jeruzalemu, a iznad tog mjesta stoji oltar. Tako vjernici štuju mjesto na komu je križ bio postavljen u zemlju, a iza tog mjesta postavljeno je raspelo na kojemu visi raspeti gospodin Isus Krist zatvorenih očiju. Fra Teodor Daud objavio je čudesnu fotografiju objašnjavajući nevjerojatan događaj koji se dogodio 29. ožujka 2017. a bila je to srijeda. Fotografije pokazuju slike tog raspela sa zatvorenim očima, ali svećenik je fotografirao Isusa koji je otvorio oči i Isusove oči su, kako kaže svećenik, cijeloga toga dana bile otvorene. Na svojoj Facebook stranici svećenik je podijelio priču. Čudesni događaj dogodio se protekle srijede pred očima brojnih svećenika, posjetitelja i hodočasnika, uključujući moga prijatelja pravoslavnog svećenika koji je uslikao ove slike i ispričao mi detalje ovoga nevjerojatnog čuda. Kao što je taj detalj da su oči Krista raspetog ostale otvorene cijeli dan. Svećenik je također ljudima poručio kako su čuda itekako moguća i događaju se s dopuštenjem Božje ljubavi, kako bi on svemoćni ojačao našu mlaku vjeru. I ne uzimajmo čuda kao razlozi za našu vjeru. Naša vjera mora biti jača i dublja od toga. Daleko najveće čudo događa se u božanskoj liturgiji kada se kruh i vino pretvaraju u tijelo i krv Kristovu. Budimo uvijek svjesni toga, dodao je. Na ovo čudo, kao i na sva druga Božja čuda, gledajmo na kao znakove od Boga da ojačaju vjeru našu i posjete nas na božansku ljubav onoga koji umro na križu za nas. Pokajmo se, slavimo i volimo našega kralja i gospodina Isusa Krista. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce, u potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati dovijeka. Amen, aleluja.